Vojnici, dočasnici i časnici, branitelji Širokoga Brijega, dame i gospodo. Učinili ste mi izuzetnu čast pozivom da govorim ovdje, pred vama, o tim vremenima ponosa i slave, ali i kroz prizmu značajnog vremenskog odmaka od skoro 30 godina. Kad sam razgovarao s jednim od organizatora ovog impozantnog skupa prije nekih 10 dana, u prvi mah sam se zahvalio na pozivu, te rekao kako se potruditi doći, ali ne bih ovdje javno govorio. Nakon tog razgovora počele su navirati misli. Bolje je reći kako se misli rojile o tim danima, te sam zbog toga ipak odlučio te misli i sjećanja ili svjedočenje istine predočiti radi mlađih naraštaja koji dolaze iza nas. Ovdje nema patetike, već kao što je napisao nekad Eksuperi u Malom princu, olovka piše srcem. Takvi trenuci u životima odraslih ljudi su rijetki, ali ipak postoje i ovo je jedan od njih. Naši sugovornici su primijetili da mi kad razgovaramo o Domovinskom ratu u rijetkim situacijama, ugledamo jedan drugom sjaj u očima. Polog, Mučipolje, Gornji Crnač, Opuzen, Ploče, Čepikuće, Galac, Krivodol, Orlovac, Hum, Varda, Heliodrom, Aerodrom, Podveležje, Bijelo Polje, Vrdi, Čordina Kula, Rosne Poljane, Klanci, Doljani, Rama, Uskoplje, Kiseljak i Središnja Bosna, Kupres, Glamoč, Radanovci, Poviruša, Broving, Kujača, Sveti Rok, Šipovo, Jajce, Vukovar. Samo su neki od pojmova koji izazovu taj sjaj u očima. To je ono što se vidi, ali uzrok u tome je što još uvijek osjetimo miris krvi, znoja i baruta s tih mjesta pobjedničke vojske Domovinskog rata. Kako neki kažu, Domovinski rat je davno završio, svakako su u pravu. Međutim, iskustva i snaga hrvatskog vojnika isto tako zahtijevaju širu elaboraciju, a sad se mogu spomenuti samo neke značajke. Prvo, na čelu postrojbi su bili najodvažniji, najspremniji, najstručniji i najhrabriji među nama. I u jeku najžešćih borbi slali su časnici na zapovjedno stožarne edukacije. I treće, specijalizirane postrojbe, kao što su zapovjedno izvidnički dijelovi u topništu, su bile sačinjene od profesora matematike i fizike, diplomiranih inženjera strojarstva i građevine. Oni su lako mogli primijeniti izračune različitih paralaksa ciljeva, koncentričnih i zatečnih topničkih paljbi, visina zaklanjanja, dvostruke interpolacije, primijeniti postulate unutarnje i vanjske balistike. Kad se piše knjiga ili neki stručni tekst, obično se rade recenzije. Najbolju recenziju u takvom pristupu organiziranja topništva Hrvatskog vijeća obrane sam čuo prije nekoliko mjeseci kad me nazvao jedan vojni kapelan koji kaže: čitam knjigu od jednog srpskog generala i haškog osuđenika gdje on kaže, kad govori o topničkim paljbama po Kninu u Oluji, konstatira kako nije moguće da je to bila samo hrvatska vojska. Tu je s takvom preciznošću moralo sudjelovati i topništvo Hrvatskog vijeća obrane. Ranije su govorili kad se oslobađao Kupres da je topništvo Hrvatskog vijeća obrane satelitski navodio NATO itd. Takav pristup životnoj problematici i u današnjim vremenima sigurno dovodi do uspjeha. Bilo da se radi o materijalnim vrednotama ili pisanoj riječi.
Djela su bitna i ona su ono što nas vuče naprijed u svim životnim domenama. Postavlja se pitanje gdje smo danas u vojnoj organizaciji. Hrvatska sastavnica oružanih snaga Bosne i Hercegovine od ukupno 10.000 participira s oko 1.800 djelatnika. Postoji paritet u broju generala i nacionalnih bojni s bošnjačkom i srpskom sastavnicom. Može se reći kako je to nukleus Hrvatskog vijeća obrane u kojem je utemeljena i prva pješačka gardijska pukovnija koja dostojno i s pijetetom sudjeluje u svim značajnijim obljetnicama i događajima za Hrvate u Bosni i Hercegovini. Tu je također i naš vojni orkestar, te vojni ordinari na čijem čelu je naš vojni biskup. Neke regimente američke vojske su između ostalog prigodom različitih obljetnica i domjenaka, prisjećaju svojih poginulih, nestalih i zatočenih, sa stolom u kutu prostorije na kojem je naopako okrenuta čaša jednom stolcom. Mi, nakon polaganja vijenaca, hrvatskog vojnika pozdravljamo s ponosom i uzdignuta čela kroz mirozvuk. Oružane snage BiH sudjeluju u različitim mirovnim misijama pod okriljem NATO-a i UN-a. Također, pruža se pomoć kroz suradnju s lokalnim zajednicama kao i pri elementarnim nepogodama. Poštovani prijatelji, od vas se očekuje da date doprinos sukladno mogućnosti u jačanju Hrvatske sastavnice oružanih snaga Bosne i Hercegovine, nukleusa Hrvatskog vijeća obrane. Ali ne zbog naoružavanja nekih formacija, kako kaže nedavno jedan od sudionika ovoga skupa, jer tu možemo biti bez brige. Oni su dobro zapamtili Domovinski rat i pobjedničkog hrvatskog vojnika, nego zbog toga što su nove sigurnosne prijetnje za hrvatski narod u Bosni i Hercegovini uvijek moguće. Želim vam svako dobro i živjeli u zdravlju.